Dobrodošli u vijesti Slavonsko-brodske televizije. S prisutnih 20 od 21 gradskog vijećnika održana je 19. sjednica gradskog vijeća s ukupno 14 točaka dnevnog reda. Na samom početku sjednice uslijedio je buran aktualni sat, na kojemu je jedno od gorućih pitanja bilo ono o odlagalištu Vijuš, odnosno o problemu zbog kojega je zabrinut sve veći broj građana. Vi nikad niste primili, i to stoji javno zapisano, dakle, građansku inicijativu Stop Vijuš, koji predstavljaju više od preko 3000 potpisnika građanske inicijative i svojih zahtjeva prema vama. A pravi razlog zašto vi niste primili i odgovorili na pitanja, zato što vi nemate apsolutno nikakve argumente i opravdanje za planiranu izgradnju kompostane, pretovarne stanice, sortirnice i nove kazete za odlaganje azbesta na Vijušu. Nađite mi lokaciju u Brodsko-posavskoj županiji gdje se može odlagati otpad. Nema je. Da bi radili ovo što vi kažete, morali bi zanemariti svih ovih, ne znam ni ja koliko, desetaka milijuna koje smo uložili zajedno s fondom u uređenje naše deponije, sve to zanemariti, mijenjati prostorne planove općina, gradova gdje će ići te nove deponije, kako vi kažete, mijenjati prostorni plan županijski i mijenjati prostorni plan države, koja je rekla, ne, za vas je prostor šagulja. Kad se on otvori, ovo se ostalo zatvara. Uvodnom konferencijom u prostorijama Doma za starije i nemoćne osobe u Slavonskom Brodu udruga Eko Brezna prezentirala je novi projekt Forge and Learn, Zaboravljena generacija, ne zaboravite učiti. Ovim projektom zajedno s partnerima Društvo multiple skleroze Brodsko-posavske županije i pokretom Gorana Novog Sada žele unaprijediti klimatsku pismenost starijih osoba i osoba s invaliditetom. Tema ovog projekta i ove suradnje su klimatske promjene, odnosno podizanje klimatske pismenosti stanovništva općenito, a s naglaskom na osobe starije dobi, odnosno nisu to baš ni starija dob, 55+, i osobe s invaliditetom. Nekako svi smo svjedoci tih klimatskih promjena i mislim da više nitko ne može reći da one nisu naša stvarnost i naša realnost, a pogotovo činjenica da svake godine možemo očekivati zapravo sve ekstremnije klimatske pojave, a nismo dovoljno možda osvješteni o tome sad ne više kako se boriti protiv toga, nego kako se tome prilagoditi. Kako bismo što bolje detektirali koje su stvarne potrebe, želje i ograničenja prilikom obrazovanja odraslih osoba starije dobi, što je jedna specifična skupina, mi trenutačno provodimo jedno istraživanje, odnosno anketu, upravo među tom populacijom, osobe starije dobi i osobe s invaliditetom, kako bismo utvrdili koje su teme koje su njima najzanimljivije. Jedno od definitivno najuspješnijih amaterskih kazališta u Hrvatskoj svakako je satiričko kazalište mladih iz Slavonskog Broda. Dokazuju to nagrade gostovanja, no i brojni mladi koji su nakon igranja u satiričkom odlučili nastaviti profesionalnu glumačku karijeru. Iz satiričkog kazališta mladih ovo su ljeto na glumačku akademiju poslali još 3 svoja člana, Doru Pejić, Luciju Vukoje i Ivana Kneževića, a do sada iz ovog amaterskog kazališta akademiju završilo čak 11 mladih. U novu jesensku sezonu kazalište ulazi s nizom predstava na repertuaru i brojnim gostovanjima. Imamo jako puno upita za predstavu Junaci Pavlove ulice, koje to stvarno i meni iznenađuje. Ja sam, naravno, svi znamo da je to prekrasan tekst Ferenca Molnara, odlična dramatizacija Matka Bojića, ali stvarno, evo, nismo možda čak ni očekivali. Pa su nas pitali iz nekoliko općina naše županije, imamo, ne znam, upit iz nekih srednjih škola ovdje, pa u Novoj Gradiški, u Centar za kulturu, odnosno Domu kulture. Lijepe vijesti stigle su ovog ljeta iz Bukovlja. Naime, nogometaši Slavonca odlučili su se vratiti u natjecanje nakon godine i pol dana. To je svakako ohrabrujuće za sve one koji su pratili ovaj klub, koji je nekada igrao i treću ligu Istok. Ono što raduje sve je informacija da je u igračkom kadru čak 90% igrača upravo iz Bukovlja. Recimo, polusezona da budemo u jednom vrhu, onda ćemo u drugom dijelu malo još kompletirati redove i probati napast čak i prvo mjesto.
U prvom dijelu dana umjereno i pretežno oblačno uz mjestimičnu kišu. Poslije podne sa zapada djelomično smanjenje na oblake. Lokalno su vjerojatni pljuskovi s grmljavinom, osobito u Posavini. Vjetar slab do umjeren južni. Jutarnja temperatura od 12 do 18, a najviša dnevna između 21 i 25. Bilo je to sve u vijestima Slavonsko-brodske televizije. Doviđenja.